Ima tih dana u godini koji su, reklo bi se, jedva izdrživi. Kad se pitam ima li kraja izazovima, iskušenjima i preprekama, tada imam na umu samo jednu misao. Hoće li dan više doći kraju da se uvučem u svoja 4 zida, u svoju mirnu luku i u miru obradim što me je to sve snašlo. I znate što? Prođe sve to i onda započinje moja večernja rutina poslije koje ja izlazim kao nova. Poput Feniksa se rađam za sutrašnji novi dan i nove izazove. Meni su moje rutine jako bitne. One me ukorjenjuju. Sat vremena moje rutine u danu daje podršku preostalim satima moga dana. Baš kao i što svi ti sati utječu na moju rutinu. U nekoj vrsti simbioze su. Večernja rutina mi započinje sat vremena prije spavanja, a spavanje je u 10 ili najkasnije pola 11 navečer. Najlakše nam je žrtvovati san kako bismo obavili još neki posao koji nismo stigli u danu ili kako bi se družili s nekim ili pogledali neki film, ali ja ne želim tu vrstu žrtve u svom životu, jer znam koliko mi je san bitan za moj sutrašnji dan. Bitan je ne samo u zdravstvenom smislu što nam oporavlja stanice i metabolizam, već i utječe na raspoloženje. Ja kada nisam naspavana, odmah sam razdražljiva i napeta, a to onda ne samo da utječe na mene, nego i na moju okolinu. Ako je vani hladno, kao što jeste većinu godine ovdje gdje živim, volim da započnem svoju večernju rutinu sa nekim finim toplim čajem koji ima umirujuće djelovanje. Obično su to čajevi koji sadrže u sebi kamilicu ili lavandu. Već sama ta atmosfera, dekica, topal napitak, miris omiljene svijeće, toplina doma, a vani mirna i hladna noć. Sve me to polako počinje opuštati i pripremati za miran san. To je neka moja vrsta meditacije. Taj trenutak pokušavam proživjeti što svjesnije. Biti maksimalno prisutna u sada, bez telefona, TV-a, knjige ili bilo čega drugog. Zapravo, u tim trenucima učim i vježbam prisutnost, jer smatram da biti prisutan jedini je način da živimo istinski bogat i ispunjen život. Pratim disanje i gledam plamen svijeće koji mi signalizira da je mir oko mene i da je sada na meni da stvorim mir u sebi. Nakon toga primjenjujem još jednu aktivnost za koju svi znamo koliko je bitna u opuštanju tijela i uma. To je topla kupka. Definitivno moja najdraža aktivnost. Obožavam kupanje u kadi, poput malog djeteta sam kada je voda u pitanju. Mogla bih satima ležati u toploj vodi, ali naravno gledam da napravim neki balans u svemu, pa to otprilike potraje oko pola sata. Čitala sam da dok ležimo u toploj kupki temperatura našeg tijela raste, a kada izađemo iz nje ona će naglo pasti i tako potaknuti proizvodnju i otpuštanje melatonina, hormona sna, što logično utječe na naš bolji san. Zbog toga ja vjerojatno tako dobro spavam. U jedno sam samo sigurna. Ja sam nakon kupke puno opuštenija i bolje volje. Kao da je ta voda sa mene saprala svu onu negativu i napetost koja je nakupljena tijekom dana. Voljela bih da imam naviku da nakon kupke svako večer namažem tijelo hranjivom kremom, ali pomalo sam po tom pitanju lijena i uvijek nađem neki izgovor da to ne napravim. Pogotovo ako je dan bio baš iscrpljujući. Onda nastupa ona rečenica: jao, pa ne da mi se još i to sad, baš sam umorna. No ako pratite moja shorts videa možete vidjeti da sam u procesu mijenjanja starih i izgradnje novih navika, tako da ću se pozabaviti i tom temom.
Nakon kupke slijede minute u kojima ispisujem svoj dnevnik. Ovo mi je najvažnija stvar. Pisanje mi daje bolji fokus i analizu dnevnih događaja, tako da na taj način puno i učim o sebi samoj. Ono kako ću i o čemu pisati ovisi o mom raspoloženju i onome što sam doživjela tijekom dana. Ali što god pisala, osjećam da na taj način izbacujem sve što mi je u glavi ili na duši. To je moj način oslobađanja nagomilanih emocija, misli i strahova. Ako pišem o onome što mi se događalo u danu, često tijekom pisanja uvidim i neke svoje pogreške kojih u tom trenutku uopće nisam bila svjesna. Ako pak pišem o osjećajima koje sam doživjela, često uvidim i svoje dublje strahove koji su bili fino zamaskirani u pozadini, a znatno utjecali na moju svakodnevicu i ponašanje u njoj. Kako god, sve što me mučilo ispišem na papir, zaboravim kako bih mogla nastaviti dalje, a lekciju ponesem sa sobom u novi dan. Po završetku svega odem u susjednu sobu kako bih poljubila sve ono što moj život čini još smislenijim. I u tišini svog bića zahvalim se na bogatstvu koje imam. Ovo je bila moja večernja rutina koja meni pomaže da se osjećam bolje i smirenije nakon izazovnog dana, a vama želim da pronađete svoju koja vam najviše odgovara ili ako je već imate da je podijelite u komentaru, možda nekom posluži kao inspiracija.